Da, vi. Imate li djece ili unuka od 3 do 10 godina? Sigurno želite da budu sretni i sposobni brinuti sami za sebe. Dođite ga u Damus, igrajte se s nama u integriranoj igraonici. 2 puta tjedno po 75 minuta igrat ćemo se engleskog jezika, efikasnog učenja mentalnih mapa, brendiranja i drugih igrica. Ne prepustite uspjeh vašeg djeteta slučaju. Kao Damus, sigurna budućnost vašeg djeteta. Pa ljudi, je li to moguće? Tri puta za redom kao Damus prva gura. Pobjeda na 2 probe i prva državna maturi, a novi državni rekord 41,55% iznad državnog prosjeka. Ali ovo je tek početak. Za one koji ne znaju, kao Damus drži svjetski rekord. U 15 godina postojanja 0 učenika. Mi smo populani, ostanite naši članovi.